Pjesme u noći, 13. siječnja. Moj se otac proslavljuje time da donosite mnogo ploda. Ivan 15, redak 8. Komentar. Gospodin je objavio sebe kao pravi trs i svog oca kao pravog vinogradara, koji je zasadio pravi trs, i svoje sljedbenike kao prave grane tog trsa. Izraz pravi trs pretpostavlja lažni trs. I ova misao je naglašena i razrađena u posljednjoj poruci našeg gospodina njegovom narodu u znakovima otkrivenja. Tamo on govori o sakupljanju ploda loze zemaljske i bacanju iste u tijesak gnjeva Božjega na kraju ovog doba. Otkrivenje 14, redak 19. Stoga u riječima našeg gospodina o pravom trsu bilo je dublje značenje od onog što su apostoli mogli razumjeti. Mi, koji živimo u vrijeme kada su obje loze i ona koju je otac zasadio i zemaljska razvijene, imamo priliku da isto tako zapazimo da je loza zemaljska krivotvorina nebeske loze. U onoj mjeri u kojoj to jasno vidimo, pomoći će nam ne samo u razumijevanju gospodinove usporedbe, nego isto tako i u primjeni iste u našoj svakodnevici. Manje ćemo biti u opasnosti od krivog razumijevanja, iskrivljavanja i zavođenja od lažne loze ili od strane lažnih grana i lažnih načela predstavljenih u povezanosti s njenim razvojem, jer ona nije pod brigom božanskog vinogradara. Ponovno čitamo tekst. Moj se otac proslavljuje time da donosite mnogo ploda. Ivan 15, redak 8. Himna koju večeras spjevamo je pod rednim brojem 70. Uskoro će